ne treba zanemariti ni medijski prostor nekih novih medija koji su također zauzeli. Pa to je, kako ćete vi danas uopće pisati zakon o elektroničkim medijima, računati da on traje 6 ili 8 godina, kada se svakodnevno, na svakodnevnoj bazi pojavljuju novi oblici, nove platforme za koje više ne znamo. Sad ću u zakon staviti nešto što se zove cloud, na koji način. Mislim, dakle, riječ je o tome da to tehnologija ide toliko napred da to zakonom ne možete uopće predvidjeti. Da. Bojim se da mi vrijeme ne pobjegne, a imam dva čisto splitska pitanja. Dakle, prvo pitanje je Dom mladih. Javno ste već proklamirali da ćete ga završiti u svom mandatu. Radi se o relativno velikim sredstvima za jedan objekt koji desetljećima stoji nedovršen i u sadržajnom i u projektnom smislu. Obišli ste objekt još jednom, evo, dojmovi, planovi sa Splitskim domom mladih, što će s tim biti, kad ćete to završiti? Osim što sam obišla objekt, razgovarala sam i sa korisnicima, većinom sadašnjih korisnika, i ono u čemu je trenutni problem ili koja je sadašnja situacija. Postojeći projekt treba dijelom revidirati i treba ga revidirati s aspekta arhitektonske, energetske racionalnosti, ako hoćete, a sa druge strane prema potrebama i strategiji udruga koje će ga koristiti. Dakle, zašto raditi glazbenu salu za 1000 ljudi ako to nije cilj? Zašto raditi veliku plesnu scenu ako nije jasno da će se plesna scena razvijati? Dakle, ono što sad preko ljeta radimo, to je usklađivanje tog kulturnog pogona koji se ovdje razvija u Splitu i koji treba svoje prostore sa završnim idejnim rješenjima u arhitektonskom projektu, dakle gdje će doći vjerojatno do nekih manjih korekcija. Ono što je jasno da se neće mijenjati, to je da je prostor multimedijalan, da je otvoren svim korisnicima, da će imati svoje aspekte i naravno umjetničke produkcije, svoje aspekte komercijalnoga, jer mora biti i samo održiv jednim dijelom, dakle koncerti popularne glazbe na bilo koji način produkcije popularnog karaktera, ali da će zadržati svoj edukativni aspekt i socijalne učinke koje svaki takav prostor ima, a koje klasične institucije zapravo nemaju. To što kroz takav prostor mogu proći stotine ili deseci tisuća ljudi u jednom segmentu, od dakle male djece do starije populacije, sa svojim različitim potrebama. Po našoj računici do kraja ove godine, dakle do negdje 1.10. bi trajala splitska rasprava o potrebama i viziji samoga centra, revizija izvedbenog projekta i završnog projekta do kraja godine, kao i potraga za načinima financiranja. Sadašnje procjene su da je riječ oko 10 milijuna eura. To nisu tako veliki novci. Meni se čini da će dva modela biti realno upotrebljiva. Jedan je pitanje zajma, dakle koje možda mogu dijeliti Split, županija i ministarstvo, ovisi naravno o svojim mogućnostima zaduživanja, a drugi su možda za drugu fazu, jer sam postupak prijave traje gotovo 1,5 godinu, su Europski fondovi za kulturu i infrastrukturu, gdje bi takav projekt odlično sjeo, ali kako mi želimo i mislimo da u 2,5 godine riješimo, možda ćemo ići na varijantu zajma. Jer po toj logici bi sredstva koja bi mi trebali uplaćivati godišnje u nekom razdoblju 10 godina bila 2,5 do 3 milijuna, što doista nije puno, a moglo bi se u kratkom roku završiti objekt. On je u puno boljem stanju nego što sam ja mislila. On je, kako su bile nedavno statičke provjere, on je siguran. Sve te glasine o tome da ga treba rušiti i tako dalje su apsolutno nepotrebne i samo služe dizanju ove neke panike i histerije. I ono što nam je posebno važno, kako će se to u fazama raditi kroz te 2 godine, vodit ćemo računa da ni jedna djelatnost ne ostane zakinuta za mogućnost izvedbe svojih programa. Jasno. Drugo splitsko pitanje je Splitska riva i špekuliranje da će ministarstvo biti to koje će potaknuti da se uklone sadašnje tende onakve kakve jesu. Isto smo, da tako kažem, u analitičkoj fazi. Hoće, neće, autori se ministarstvo slažu, ne samo slažu. Po sebi ne može to napraviti. Prvo postoji... Može potaknuti neku raspravu, pa moguće rješenje. Za stol se moraju sjesti 3 razine, dakle, grad,
autorski tim i ministarstvo. Ali prije svega ono što trebamo, to je jedan projekt na kome radimo sada ozbiljno. Mi u ministarstvu moramo iz ovih klasičnih oblika koji su do sada postojali kao konzervatorski zavodi, zapravo napraviti timove arhitekata i urbanista koji sve takve probleme vide u jednom širem kontekstu. Dakle, koji ne vide, evo mogu reći, ove cigle kao samo dio fasade i pitanje njihove starine i kojom ciglom se mogu nadomjestiti, nego koji bilo takav problem koji identificiraju na razini identiteta cijelog grada. I nijedna odluka neće biti donesena bez javne diskusije, jer nikakva odluka, dakle, parcijalno, povjesničarsko, umjetnička ili bez obzira na moguće dobre ili loše populističke odike, neće biti donesena bez ozbiljnog razmišljanja o tome što grad misli o tome, kad grad, mislim, kažem građani, a ne naravno neka vlast. Bio sam nedavno u Istanbulu i Turci su također u jednom dijelu stare gradske jezgre, koja je jako puno veća nego ova splitska. Išli s nekim novim projektima, međutim nisu nagrdili svoju staru gradsku jezgru. Tamo sam, čak mislim da sam i s iPhone-om slikao njihova rješenja, rasvjetnih stupova i tendi koja su upravo od titana i sličnih materijala. I u boji, i u odgovaraju onome što je ideja. I ovdje je isto jedan od problema koliko je zapravo izvedbeno rješenje. Raspravljamo nekako. Izvedbeno rješenje koje odstupa zapravo od idejnog, koje je velikim dijelom napravilo taj problem koji je osvjetljenje koje nije dovršeno, cijeli niz problema. Ali moramo biti pametniji nego što jesmo i moramo biti jasni, a ne probleme odugovlačiti. Dakle, ne ih ući 7, 8, 10 godina, nego u razmjernom roku od 2 godine takve probleme riješiti. Inače, Turska je poznata kao zemlja koja ima iznimno dobru agenciju za kulturu, inozemnu internacionalnu agenciju za kulturu, koja puno surađuje i u Hrvatskoj, i to na način da investira u obnovu onih objekata koji su ostali iz vremena Osmanskog carstva, tako da će i u relativnoj blizini, da kažem, iz Splita, taj je kod Pakoštana, kod jezera Vrane, biti obnovljen jedan hamam bivši, dakle jedno kupalište. Tako nadam se da će i u Osijeku krenuti neki projekti obnove možda starog Sulejmanovog mosta ili drugih objekata koji su na tom dijelu došli ili ostali, a u lošem su stanju. Splitska zamjenica gradonačelnika, gospođa Visković, je najavila kandidaturu grada Splita za Europski grad kulture 2020. godine. Hoće li splitska gradska vlast u tom smislu imati podršku i Ministarstva kulture? Jeste li upoznati s tim konceptom, s tom idejom? Prvo ću reći kakva je procedura kada Hrvatska uđe. Nije komplicirana, nije uopće komplicirana, ali ima svoje faze. Kad uđemo u Europsku uniju, tek tada Hrvatska može dobiti godinu kada nastupa. I ako uđemo 2014. vrlo je vjerojatno, jer smo jedina zemlja koja sada ulazi, da ćemo dobiti 2020. Nakon toga se 2015. raspisuje nacionalni natječaj za prijedlog Europske prijestolnice kulture, na koji se može javiti bilo koji grad. Ali o tome ko će biti izabran. Split je za sad iskazuje svoju želju. Iskazala je Pula, iskazuje Osijek, iskazala je Rijeka pred nekoliko godina. Zato je ministarstvo suzdržano. I tako dalje, naravno. Ali tko se prvi sjetio? Osim toga, ne radi se o tome. Radi se o tome da komisija koja će odlučivati nije neka unutar hrvatska komisija. To je komisija koja je sastavljena pretežno od europskih članova europskih zemalja koje imaju takve iskustva, i moram reći da se uopće koncept Europskog grada kulture s godinama mijenjao. Kada je počeo, to su bili redom veliki gradovi, to su bili Atena, Pariz, Madrid, ovako. A sada se krenulo na regije, na manje gradove, na povezivanje, pa je ovogodišnji izbor koji je na Mariboru vezan i posljedice toga da je Maribor u svoj projekt uvezao 7 manjih gradova od Ptuja do Slovenjgradeca, Velenja, koji su u njegovoj blizini. Dakle, dobio je neku vrstu regionalnog koncepta. I da me sad pitate koja bi regija dobila, vjerojatno da se sad radi po današnjim kriterijima, to bi vjerojatno bila Istra. Jer ona ima tu mrežu malih gradova.
ali kako će se, koji će biti kriterij 2015. i 2016. ne znam, ali kažem, odlučit će jedna vrlo visoka, sofisticirana komisija sastavljena prvenstveno od evropskih i onda nešto hrvatskih stručnjaka. Ali treba raditi i treba imati strategiju. Pred Splitskom gradskom upravom. Jer Maribor je izgubio, Maribor je dobio Ljubljanu i još uvijek je taj rat nevjerojatan jer je Ljubljana računala kao glavni grad da će biti u prednosti. Tako, ja recimo uopće ne mislim da bi se Zagreb trebao niti kandidirati. On ima dovoljno velikih institucija, neka se razvija svojim tempom. Ne smije, da tako kažem, ukrasti Hrvatskoj i drugim gradovima i tu mogućnost. Pogotovo ne regiji Dalmacije. Pogotovo, ne, to se ovdje ni ne usudim reći.